Ovo je Mliječni put, naša galaksija, dom 100 milijardi zvijezda. Mi smo ovdje, kružimo oko jedne od njih. I odlučili smo da je dosta zabušavanja. Treba organizirati galaktički popis stanovništva. Gdje su svi ti vulkanci, vogonci i vorlonci? Gdje uopće izgraditi Babylon 5, kamoli prva 4? Ili kako maznut Terok Nor, ako ne znamo ni gdje su galaktički centri moći, trgovine i diplomacije? I koliko točno ima Jedi'a? Ili barem onih koji se tako izjašnjavaju? Znate koji ste. Nažalost, energenti su skupi, pa u ova krizna vremena ne možemo slati popisivače da šalabajzaju svemirom. Zato se u iščekivanju boljih vremena možemo poslužiti Drakeovom jednadžbom. Početkom 1960-ih osmislio je radioastronom Frank Drake. Ona ide ovako. Broj naprednih civilizacija u našoj galaksiji s kojima bi sada mogli popričati jednak je umnošku broja zvijezda koje nastanu u našoj galaksiji tijekom jedne zemaljske godine, s udjelom zvijezda koje imaju planetne sustave, s brojem planeta na kojima bi se život mogao razviti, s udjelom planeta na kojima se život zaista i razvije, s udjelom planeta na kojima se razvije inteligentan oblik života, s udjelom planeta na kojima se razvije tehnološka civilizacija, sposobna i voljna brbljati sa strancima, s prosječnim životnim vijekom tehnološke civilizacije. Zahvaljujući suvremenoj znanosti, prva dva faktora možemo ispuniti bez većih problema. Prema trenutnim procjenama, u Mliječnom putu nastanu 2 do 3 zvijezde godišnje. Čini se da su i planetni sustavi više pravilo nego iznimka, tako da u prosjeku na svaku zvijezdu imamo barem po jedan planet. Istraživanje planeta izvan sunčevog sustava tek uzima zamaha, pa ćemo snažnijim teleskopima uskoro dobiti bolji uvid u atmosfere tih udaljenih svjetova. Tek tada ćemo moći konkretnije pričati o broju planeta na kojima bi se život mogao razviti. Udio planeta na kojima se život zaista i razvije, o tome je zeznuto pričati. Poznat nam je samo jedan takav planet, ova plava kuglica. Svaki broj koji tu uvrstimo, zasad je puko nagađanje. Međutim, već u najbližem svemirskom susjedstvu imamo nekoliko mjesta na kojima se život možda mogao razviti odvojeno od ovog na Zemlji. Tu su Mars, Jupiterov mjesec Europa i Saturnovi mjeseci Enkelad i Titan. Trenutno postoje planovi za posjet svim tim mjestima, pa ako na nekom od njih pronađemo život, imali bi razloga pomisliti kako bi se život mogao razviti na većini mjesta s pogodnim uvjetima. I sada možemo primijetiti jedan problemčić s ovom jednadžbom. O posljednja 3 faktora možemo samo nagađati. Konačni rezultat jednadžbe ovisi o tome jesmo li jako optimistični, možda čak i izuzetno entuzijastični po pitanju izvanzemaljskih frendova, ili smo pretjerano pesimistični i uvjereni u svoju jedinstvenost. Koji ste vi? Jednadžba ne uzima u obzir niti mogućnost svemirske kolonizacije i terraformiranja negostoljubivih planeta, izgradnju megastruktura, pojavu više različitih civilizacija na jednom planetu, kao ni ostale spekulativne scenarije. Frank Drake svoju jednadžbu nije zamislio kao alat koji će nam jednom zauvijek dati odgovor o broju naprednih civilizacija u galaksiji. Kamoli precizan odgovor. Ona nam ukazuje na faktore koje tek trebamo bolje istražiti, a služi kao polazišna točka za zanimljive diskusije. Na kraju izgleda da ćemo se za svoj popis ipak morati upustiti u neke nove svemirske avanture. Sila je najjača u onih koji gledaju do kraja.